Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u ZIP. Nastavlja se osipanje SDP-a. Stranku je napustila i zagrebačka SDP-ovka, te potpredsjednica tog stranačkog ogranka Tamara Čubretović i priključila se skupštinskom klubu Milana Bandića. Slično je nedavno napravio i Radenko Tomić, a podsjetimo da je prije nekoliko dana Bojan Glavašević napustio tu stranku iz koje je ranije izbačen i Mirando Mrsić. Tko li je samo sljedeći i hoće li otići milom ili silom? Tamara Čubretović dakle više nije članica Socijaldemokratske partije. Dojučerašnja potpredsjednica zagrebačkog ogranka te stranke pretrčala je Milanu Bandiću i postala dijelom skupštinske većine, odnosno ruku će za gradonačelnikove prijedloge dizati zajedno s HDZ-ovcima, Zlatkom Hasanbegovićem i ostalim članovima tripartitne koalicije. Onaj koji misli da mu je gospodin gradonačelnik Bandić bolji, bliži, bolje da ode sada nego da to napravi mjesec dana pred izborom. Bandićev klub sada ima 16 zastupnika. Ako im pribrojimo HDZ i NHR, gradonačelnik u ovom trenutku može računati na čak 28 ruku. Cijela opozicija s druge strane ima ih 23. O razlozima je teško govoriti, za sada su oni nepoznanica, ali evo, to je jedna komfornija situacija za koaliciju gospodina gradonačelnika Bandića, koji sada ima još jednu zastupnicu, još jednu ruku više. Slično je nedavno napravio i Radenko Tomić, koji se također priključio Bandićevom skupštinskom klubu. Navodno mu se prijetilo otkazom u vodoopskrbi odvodnji, ukoliko to ne učini. Ovdje se radi o ljudima koji su zaposleni u Zagrebačkom holdingu i koji očito imaju dodirnu točku tu sa gradonačelnikom Milanom Bandićem. Svjedočimo, kao što ste sami rekli, politička situacija gdje zastupnici prelaze iz jedne stranke u drugu i nitko do sada nije vratio mandat koji je zapravo dobio na liste te stranke. Što gradonačelnik radi, teško je reći. Želi li samo učvrstiti svoj položaj u Zagrebu ili se možda riješiti teških partnera neovisnih za Hrvatsku? Vidjet ćemo. Još 3 zastupnika mu nedostaje da se pozdravi s neovisnima, ako mu je to cilj. Ne ulazim u njegove motive, samo znam da su to krivi motivi, da građani grada Zagreba to ne zaslužuju i da se sa njihovim novcem niko ne može ponašati kao da je njegov. Gordan Maras pak vjeruje da će SDP uskoro preuzeti uzde Zagreba, a to će, kaže, biti kraj stranke Rada i solidarnosti. Kako bilo, vidjet ćemo, a uskoro nadamo se čuti što o svemu kaže i Tamara Čubretović. Do nje, naime, unatoč trudu, nismo uspjeli doći. Hoće li rat u SDP-u s jedne strane Milanovićevih, a s druge strane Bernardićevih ljudi, pa i sama nesposobnost prvog čovjeka te stranke, dovesti do potpunog kraha te nekad jake stranke, ili se radi o generalnom čišćenju nakon kojeg će u stranci ostati pravi socijaldemokrati, vjerni vođi, ma tko god on bio, vidjet ćemo. No podsjetimo da je u zadnjih nekoliko dana čak 2 ljudi napustilo SDP. Saborski zastupnik Bojan Glavašević te skupštinska zastupnica Tamara Čubretović. Pogledajmo što kažu naši sugrađani. Neki dan je Bojan Glavašević napustio SDP, sad je SDP-ovka Tamara Čubretović u gradskoj skupštini prešla Bandić. Evo vaše mišljenje, u kakvoj situaciji SDP, raspadali se, osipali se? Pa uvijek ima nekih trzavica u svim strankama, pa mislim da će se to malo stabilizirati, da će to ponovo doći na svoje. Svi oni samo gledaju ovoga, pa većinom osobni interes, pa i ovoga da to mogu kasnije ovoga pretočiti u skupne interese. Ne mislim. Ne raspada se. To je to. Evo, svi optužuju Bernardića da je on kriv za ovakvu situaciju. Evo, kako vi to komentirate? Pa nemam komentara. Ma sve, ništa mi se ne sviđa, cela, niti HDZ, ni jedna stranka, ništa. To bi trebalo ići mladi ljudi iz početka bez ikakve stranke. Neovisni, jer ovi svi samo lovu traže. Ali evo, imaju na čelu SDP-a mladog čovjeka, Davora Bernardića, a opet ga svi krivi je zapravo. Svi su nesposobni, svi oni koji su sposobni ne mogu doći do izražaja. O tom se radi. Nesposobni su na vlasti jer su podobni. A ovo kad je sposobno, to mora ići van. Pada iz mjesta. Raspada se iz Glavaševićem bez njega. Iskreno. Ali evo, kako gledate na tu situaciju u zadnje vrijeme? Svi napuštaju SDP.
čak nisu zadovoljni ni unutar stranke. Znači, ja koja sam totalno van svega toga, čisto malo ovako djelomično, pa vidim da se raspada onda i da tu nema neke čvrste koncepcije i da je tu tako. Evo, mnogi optužuju Bernardića, što mislite, je li možda u njemu problem? Znate šta, tako malo o njemu znam i općenito, o svemu tome znam, uzimam vam prostor i vreme, ali nije mi baš uvjerljiv. Da, mislim da se raspada i treba da se raspadne onako ovakvih posjeda, privatnih posjeda i borbe za privatne stolice. A šteta onog starog SDP-a koji je bio jedan od nosioca oporbe i nosioca onih koji su nešto vrijedili. Ovo je zaista za nešto, da ne velim javno što. Što mislite, tko je kriv za ovu situaciju u SDP-u? Mnogi optužuju Bernardića. A koga drugoga? Gliba od glave smrdi, ne od repa. Znači, mislite da je došlo vrijeme za njegovu promjenu? Mislim da je odavno došlo vrijeme za njegovu promjenu, jer on je neiskusan i jednostavno čovjek koji nije rođen za vodstvo. Ja mislim da se pokojni gospodin Račan jako okreće gore na nebu i razmišlja o tome koga je doveo za nasljednika, koji se postavio za nasljednika. Brojni mališani svoje će prve korake prema školi napraviti u ponedjeljak, a da bi im put do tamo bio sigurniji, brine se policija, koja je već krenula u akciju provjere sigurnosti škola i njihovog šireg područja, a vi, dragi vozači, oprez. Najviše mališana strada u automobilima svojih roditelja, zapanjujući su podaci. Djeca u prometu najviše stradavaju upravo kao putnici u automobilima svojih roditelja, a zatim kao pješaci i biciklisti. Upravo zato pozivam na poseban oprez i na posebnu pažnju roditelje i vozače. A vozači, kako tvrde, uvijek oprezni i smatraju kako je sigurnost mališana najvažnija, no opreza nikad premalo. Jako je važno, mislim, da sam se nameće odgovor. Ja sam i majka, dvoje djece koje su već stari. Nadam se da će svi paziti na moju djecu i ja na njihovu. To je cilj zajednice ljudske. Što se tiče početka školske godine, mislim da svi roditelji su već podučili djecu. A vozače treba možda malo oštrije kažnjavati za propuste koje naprave. Treba biti oprezni. Ne o tu nikakve tajne, ja već vozim 45 godina, nisam imao nikada nešto. Pazim na to, naravno trudim se paziti i važno je, djeca su nam budućnost. Ne? Iako je broj poginule djece manji za 60% za razliku od prošlih 5 godina, ipak ne smijemo biti zadovoljni tim podacima, istaknuo je pomoćnik ministrice Divjak. Znate da i ove godine kreće eksperimentalni program u kurikularnoj reformi, pa smo imali radni naslov Škola za život. Ja bih ovdje još poslao jednu poruku, ajmo spasiti život za tu školu. Evo. Znači, kroz taj promet, kroz prometnu kulturu, trebamo spasiti živote te naše djece koja trebaju, pred kojima je život i svi ti životni izazovi. Kako bi prevenirali moguće nezgode i opasnosti, djelatnici policije izvršili su pregled prometnica i prometne signalizacije u blizini škola, te tako uklonili određene nedostatke. Naravno, naša aktivnost bit će pojačana i u samim zonama škola, kontrolirat ćemo nepropisno parkiranje, kontrolirat ćemo brzinu, dakle, hoćemo urednu situaciju ispred škola i da, barem zbog tih nekih zapreka koje ne trebaju biti, to sve skupa funkcionira, ali isto tako reći ću da protiv onih vozača koji se budu neodgovorno ponašali, koji budu nepropisno parkirali, koji budu brzo vozili, mi ćemo, bez obzira što je ovo akcija preventivnog karaktera, mi ćemo poduzimati one zakonom propisane mjere. Početkom školske godine djelatnici MUP-a posjetit će sve škole diljem Lijepe naše, te mališane upoznati s opasnostima kojima se mogu susresti, ali podijeliti im neke savjete, poput da cestu prelaze samo na obilježenim mjestima, da se drže nogostupa, te tako sačuvaju sebe i druge. Vožnja Zagrebom ovih dana nalikuje labirintu i dok građani pokušavaju pronaći alternativne pravce i izbjeći Bandićeve barikade, policija pak privodi osumnjičene dilere. Nezgodno je jedino što sve to pokušavaju isti trenutak, pa je neizbježan rezultat nesnosna gužva. Gužve na gradskim prometnicama ne jenjavaju. Radi se na 15 lokacija, 20 ulica djelomično ili potpuno zatvoreno. Na snazi je oko 25 privremenih regulacija prometa. Čak trećina tramvaja vozi izmijenjenim trasama.
a raščišćavanju prometa nije pomoglo ni privođenje pravdi takozvanog hrvatskog Eskobara Stjepana Prnjata, koji je u pratnji jakih snaga specijalne policije doveden na Zagrebački županijski sud. Prnjetu se na teret stavlja 14 milijuna eura, za koje USKOK smatra da ih je pribavio preprodajom droge. Za 18 zagrebačke obitelji danas je posebno sretan dan, jer su zahvaljujući gradu Zagrebu postali ponosni vlasnici stanova u naselju Podbrežje. Tin Jelačić i njegova obitelj, supruga i troje djece, uskoro će iza sebe ostaviti podstanarske dane. Sretan sam, jer evo 4 godine je prošlo i evo danas je konačno da ćemo ući u stan i prije 4 godine smo predali molbu, ali evo trebalo se dovršiti. Hvala Bogu da je tako. 10 godina živjeli su kao podstanari, a danas su prvi puta ušli u trosobni uglancan stan koji mogu nazvati svojim. Emocije su bile na vrhuncu. Samo bih htio dati zahvalu svome Bogu, svome kralju, evo pred vama ovdje svima. Nebeski Oče, hvala ti za ovaj trenutak da smo ovdje sa svim tim ljudima. Ti blagoslovi Oče, molim te i za sve ljude koji će još doći ovdje. A ovdje je danas uselilo ukupno 18 obitelji koje će svoj život nastaviti bez straha od neizvjesnosti koju ponekad sa sobom donosi podstanarstvo. I obitelj Krnic broj 5 članova koji su od danas i službeno stanari Podbrežja. Pa kvart mi je onako jako lijep. Zato i sad smo u nekakvom, nismo baš u centru grada, dosta ima zelenila, ovdje mi se čini da je onako za djecu baš primjereno. Ja sam sretan i ponosan da smo ovdje usrećili ljude, da ćemo idući tjedan usrećiti još ljudi i da ljudi koji se u utakmici rada kapitala ne snađu, da mogu živjeti dostojanstveno svoj život i odgajati svoju djecu. Brojne klupice, uređena igrališta, parkirališna mjesta, sve je ovdje prilagođeno ovim obiteljima koje su dugo čekale ovaj trenutak. Hrvatsko narodno kazalište jesen će dočekati spremljeno ikada. Rujan je u znaku 16. festivala svjetskog kazališta, a pred zagrebačku publiku stižu vrhunske predstave. Pet lakih komada Macbeth i Richard III, vrhunski komadi i ponajbolji suvremeni glumci. Emocija kako je teško nadmašiti, točno na dlanu zagrebačke publike. Riječ je o tri doista iznimno atraktivne predstave koju je već prepoznala i kritika i publika u Europi pa i u svijetu i mislim da doista bi trebalo biti, da se ne bi trebalo zaobići i unutar ovogodišnjeg programa. A da je program Hrvatskog narodnog kazališta publici itekako privlačan govori i podatak da je samo u lipnju prodano čak 3.500 pretplata. Kruna svega je zapravo genijalna uloga Richarda III, Larsa Edingera, kojeg evo danas u umjetničkim krugovima se smatra pa vjerojatno za najsnažnijeg evropskog glumca srednje generacije koji je jednako prisutan u kazalištu na filmu. Larsa i ostale kolege s dasaka koje život znače gledajte dakle od 15. pa tamo do 29. rujna. No budite pažljivi i nemojte promašiti dan. Odigrat će se naime svega 5 predstava. A nešto više o ovoj temi reći će nam gospođa Dubravka Vrgoč, intendantica Hrvatskog narodnog kazališta koju pozdravljam u studiju ZIP-a. Gospođo Vrgoč, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, ovo je 16. festival svjetskog kazališta. Recite nam nešto više o programu. Znamo da nas čekaju 3 komada, ali pojasnimo o čemu se točno radi. Upravo to. Mi smo se ove godine odlučili za 3 iznimno atraktivne predstave. To su predstave koje su već na određeni način osvojile i evropsku i publiku, ali i evropsku kritiku. Na samom početku festivala 15. i 16. otvorit ćemo festival sa belgijskom predstavom 5 lakih komada. Predstavu je režirao Milo Rau, jedan od danas vodećih redatelja srednje generacije koji do sada nikada nije bio u Zagrebu i tu nastavljamo onu tradiciju Festivala svjetskog kazališta da u Zagrebu predstavljamo one redatelje, one velike teatarske imena koji su našoj publici potpuno ili djelomično, odnosno u ovom slučaju potpuno nepoznata. Predstava 5 lakih komada specifično je po tome što govori o jednoj traumatičnoj temi, a to je temi pedofilije, ali govori iz perspektive djece, odnosno na pozornici su djeca od 8 do 15 godina, zapravo tinejdžeri koji igraju scene iz stvarnog života i upozoravaju na neke od bitnih problema kojima se danas suočava Europa, pa i mi sami. Nakon toga 20. dolazi jedna poslastica iz Italije. To je Alberto Sena, redatelj i autor koncepta predstave koja na pozornici predstavljeno novo čitanje, odnosno
Šekspirovog Magbeta, ali na način da se čita iz perspektive kraja odakle predstava nastaje, ali to je iz Sardinije. I zapravo rituale tog, folklorne rituale tog kraja se upisuju u Šekspirovu dramu. Dakle, iznimno zanimljiva predstava s puno sardinske muzike, sa maskama i sa jednom neobičnom energijom. Svi glumci su kao i u Šekspirovom vrijeme samo muškarci. Dakle, i Lady Macbeth je muškarac. Evo kad pričamo o glumcima, dolaze nam neki od najjačih evropskih i svjetskih glumaca. Koje zvijezde ćemo imati priliku vidjeti? Imaćemo priliku, kažem, vidjeti talijanske glumce koji su svakako specifični. I Lars Englund, to je glumac u velika, velika zvijezda njemačkog teatra. Glumac koji će glumiti glavnu ulogu u našoj zadnjoj predstavi, a to je Richard III. Isto rađeno po Šekspiru. Lars je glumio i prije 7 godina, mislim, u Zagrebačkom kazalištu mladih. I tada bila predstava Hamlet, također Schaubine iz Berlina i reditelja Thomasa Ostermera, ali on je velika zvijezda i njemačkih filmova. Ono što je specifično za predstavu Richard III. Je u to da Ostermayer, velika zvijezda evropskog kazališta, redatelj, gradi Shakespeareov Globe u teatru, u HNK-u. Dakle, moći ćete vidjeti rekonstrukciju Shakespeareovog teatra u teatru, dakle teatar u teatru, i svakako jedna predstava koju ne bi trebali propustiti. Evo, ovaj festival svjetskog kazališta na poseban način nas povezuje sa stranim produkcijama. Na kojoj razini ta suradnja, posebno ako usporedimo s vremenom kad je Hrvatsko narodno kazalište bilo izolirano? Pa upravo to, mislim, mi smo na neki način taj festival pokrenuli 2003. godine nakon jednog traumatičnog perioda 90. nakon našeg domovinskog rata, kada nismo imali mogućnosti ugostiti evropske teatre koje nisu kod nas dolazili, ali također nismo bili u mogućnosti odlaziti van. Dakle, informacije nisu kolale što se teatra tiče. Činilo nam se da smo negdje na kraju svega i Hrvatsko kazalište nakon 90-ih, nakon 10 godina zapravo izolacije, na neki način je proizvelo jednu određenu krizu. Isti redatelji, isti glumci, ista publika. Svakako, 2003. festival je doneo pogled u Europu i u svijet što se tiče kazališta. Za tih 16 godina kroz Zagreb su prošla neka od doista najvećih imena evropskog i svjetskog teatra, od Roberta Lepagea, Fomenka, evo Fomenko je u međuvremenu čak umro, jednog velikog ruski redatelj, Lev Dodin, ruski redatelj, Christopher Marthaler, Frank Karstov, Jan Faber. Dakle, doista, doista velika imena, i ne samo zato što smo se mogli informirati o tome što oni rade i kako izgleda evropski teatr, nego smo mogli pozicionirati hrvatski teatr, usporediti ga s evropskim teatrom. I danas svakako, zapravo čini mi se da to čak nije ni preuzetno reći, ali Festival svjetskog kazališta svakako odredio izgled sadašnjeg hrvatskog teatra. Evo, brojke HNK bude optimizam, bilo da je riječ o drami, baletu, o operi. Sjetimo se samo velikog reda za Orašara. Interes je velik, zar ne? Velik. Evo, mi imamo zapravo te statističke podatke. Od prvih 6 mjeseci 95% popunjenost drame, 93% baleta i 87% opere. I to je teško da ćemo to dostići, ali ćemo se truditi sljedeće sezone. To je doista velika, velike brojke koje u Europi poznaju komercijalni teatri, ali vrlo rijetko repertoarni teatri. Publika je zauzela sve prostore Hrvatskog narodnog kazališta. Mi smo, eto, u 3 tjedna u lipnju prodali 3500 pretplate, što je također rekord. I mi počinamo od ponedjeljka ponovno. Cijeli rujan ćemo prodavati pretplatu za naše dramske, baletne i operne predstave. Pozivamo građane grada Zagreba da ili dođu na blagajnu HNK od ponedjeljka ili na web stranici. To je novost. Online se može kupiti i pretplata i sve predstave za sljedeću sezonu, osim Orašara koji ćemo početi prodavati 1. studenog. Evo, po ovim brojkama možemo vidjeti da Zagreb zaista živi kazalište. Koliko je kultura uopće bitna u društvu, a koliko je i dostupna svima? Pa zapravo iznimno je bitna. Mislim, kultura je ono što nas određuje, kultura je ono što nas čini zapravo, što nas ispunjava. I kultura je nekako, mi se čini, i sve više prisutna i u našem gradu, odnosno kulturna ponuda sve više velika je, ali također i naši građani sve više zapravo na neki način se dolaze u kazališta, dolaze u kina. Prošle godine, evo, mi smo imali te redove za Orašara, no paralelno su bili i za vrijeme zapravo
i knjige su se kupovali jako puno, karte su se na festivalima filmskim rijetko mogle dobiti. Dakle, postoji veliki, veliki interes građana za kulturu i mislim da to svakako trebamo iskoristiti. Zagrebačka kulturna ponuda je iznimno bogata i kad mi usporedimo čak s nekim velikim europskim metropolama, čak i bolje, mi stalno imamo neki festival ili filma, ili glazbe, ili kazališta. Imamo razne retrospektive ovog španjolskog filma, izraelskog filma. Imamo književnu ponudu, evo sad imamo veliki festival svjetske književnosti u Zagrebu, onda imamo festival svjetskog teatra, onda imamo Zagreb Film Festival. Dakle, iznimno bogata ponuda, a i mislim da je veliki, veliki interes publike i postaje sve više, sve veći interes publike. Ono što je, na primjer, zanimljivo u europskim zapravo kontekstu promatrati, da je rađena jedna velika anketa o tome koliko ima publike i koji su problemi s publikom, zašto postoje problemi. Tek na četvrtom mjestu je to da ljudi nemaju novaca. Na prvom mjestu da nemaju zapravo vremena, onda da nemaju informacije, onda da im to sve skupa nekako nije pristupačno i tek onda su novci na četvrtom mjestu. Dakle, kažem, kultura je tu i prisutna je. Mi se sami moramo više potruditi da ljudi znaju zapravo što se događa, gdje se događa i kada se događa, ali mi u HNK-u nemamo u posljednje vrijeme baš nekih problema. Svi znaju gdje smo i šta se kod nas događa. Evo za kraj ukratko da ljude informiramo. Možete li nam najaviti neka od predstojećih događaja? Evo, mi kažem, počnemo sezonu 10. Počnemo s nečim što je jako, jako zanimljivo, a to je balet Vesela udovica i to mađarskog, odnosno Budimpeštanske nacionalne opere i baleta, dakle prvog glazbenog teatra mađarskog. 10. je Vesela udovica balet, 11. je njihova nacionalna opera koja se izvodi, a u 9. mjesecu mi ćemo reprizirati naše hit predstave. To je Tko pjeva zlo ne misli, a to je opera Turandot i Smrt u Venici i balet za predstave za koje se većinom nisu mogle dobiti prošle sezone karte, pa zato pozivam gledatelje vaše da požure. A početkom 10. mjeseca premjerno ćemo izvesti dramu Tennessee Williamsa, kultno djelo Mačka na vrućem limenom krovu, kojem glavne uloge glume Zrinka Cvitešić i Filip Vidović. Evo, nađe se zaista izbor veliki za svakoga po nešto. Gospođo Vrgoč, hvala na gostu. Hvala vama. Kada sljedeći put budete slali pošiljku Hrvatskom poštom i od vas zatraže da priložite jednu, dvije ili nekoliko poštanskih marki, imat ćete priliku izabrati onu sa slikom svjetskih nogometnih doprvaka. Uz Ivicu Kostalića, čije je lice posljednje krasilo poštanske markice još tamo 2011. godine, od sada će na ovim službenim biljezima blistati i nasmjena lica hrvatskih nogometnih velikana koji su u Rusiji ispisali povijest. Sjajna gesta Hrvatske pošte da su izdali prigodnu markicu, poštansku marku sa hrvatskim reprezentativcima i u ime svih njih i u svoje su ime zahvaljujem se Hrvatskoj pošti. Zaista dali su jedno lijepo priznanje za naš sjajan uspjeh. A još je jedan fantastičan uspjeh postigao i Luka Modrić, koji je proglašen najboljim europskim igračem sezone 2017-2018. Da ćemo postiti Luki jednu čestitku sa ovom poštanskom markom, njegovim likom i likom drugih reprezentativaca, da to bude na njemu lijepa uspomena i nema lijepa gesta. Zaista mislim da moramo biti sretni, pa smo mi doživjeli kao hrvatska reprezentacija ovakve stvari i Hrvatskoj pošti hvala na tome. Izvanredni sportski uspjeh zaslužuje dakle tragu u vječnosti, a što je bolje od markice koja će svakodnevno putovati diljem našeg planeta. Markica je prvo izdanje tiskano u 50.000 primjeraka. Ona se sastoji, kao što vidite, ne vidi se ovdje, pardon, sastoji se od dvije markice vrijednosti po 6 kuna, nominale po 6 kuna. I naravno, ukoliko će biti interes Hrvatske ili svijeta, već postoje veliki interes svijeta, mi ćemo naravno to doprintavati. Likove s markice, barem one koji se s reprezentacijom nisu oprostili, 6. rujna čeka prijateljski okršaj s Portugalom. Pa mi se u ponedjeljak okupljamo u Portugalu, kreće ta nova akcija, nova sezona, novi izazov za reprezentaciju. Prijateljska sa Portugalom, nakon toga Liga nacija. Sigurno da bit će dosta novih igrača, novih imena, da sada kreću nove pripreme, ali pred nama su dvije godine rada za Europsko prvenstvo, što je nama glavni cilj. Oko detalja svog novog ugovora s Hrvatskim nogometnim savezom Dalić pak nije bio toliko riječit. To je prošlost, to je iza mene, krećemo dalje. Sve što je bilo, bio je veliki uspjeh hrvatske reprezentacije. Ove sitnice probleme, to nije potrebno razgovarati.
A vi ukoliko dođete u situaciju da vam trebaju poštanske markice, ne propustite priliku u svijet postati baš ono slikom hrvatskih nogometnih legendi. 84% građana EU želi ukinuti pomicanje sata, odnosno ljetnog i zimskog računanja vremena. Pokazalo je to najnovije istraživanje. Neki tvrde da osjete posljedice, drugima ne smeta, no čini se da većina pomicanje sata smatra nepotrebnim. Predstavljajući rezultate istraživanja, predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker rekao je i da bi se zadržalo samo ljetno vrijeme. Ipak odbacivanje zimskog računanja vremena, koje pravo vrijeme, ne bi bilo tako jednostavno. Pripremit će se prijedlog o kojem će zajedno odlučiti Europski parlament i vijeće. Protivnici pomicanja sata tvrde da ono utječe na ljudsko zdravlje, posebno kod djece i starijih osoba. Dok se organizam ne privikne, takva promjena može utjecati na produktivnost na poslu, kao i na problem kod spavanja. U svakom slučaju, ako to sve prođe, tijekom cijele godine sunce će kasnije zalaziti, ali i kasnije izlaziti. Anketa je provedena u razdoblju od 4. srpnja do 16. kolovoza, a u njoj je sudjelovalo 4,6 milijuna ljudi iz svih 28 zemalja članica EU. Puknuće magistralnog cjevovoda kod križanja Maksimirske i Bukovačke uzrokovalo je pravu malu poplavu u tom dijelu grada. Brzom intervencijom dežurnih službi vodeni problem je otklonjen. Podsjetimo, prije nekoliko mjeseci slično se dogodilo malo južnije kod križanja Kennedyjeva trga i ulice Svetice. A sada vrijeme. Do kraja dana će biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja. Samo ponegdje je moguće malo kiše. Vjetar slab sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura od 25 do 27. Tijekom večeri noći svježije. Pogledajmo sada i kako će nam vrijeme biti prvog dana vikenda. U Zagrebu će prevladavati uglavnom oblačno vrijeme, mjestimično s kišom ili pljuskovima i grmljavinom, osobito u drugom dijelu dana. Vjetar uglavnom slab sjevernih smjerova. Najniža jutarnja temperatura zraka od 15 do 18, a najviša dnevna između 23 i 25 Celzijevih stupnjeva. I bilo bi to sve u ovim vijestima. Večernje su na rasporedu 21 sat i 10 minuta. Ostanite uz program Z1 televizije. Doviđenja.